Evo, dobro vam večer, gospođo Sršen, dobrodošli u Dubrovnik. Dobro večer svima vama, Dubrovčanima, i hvala vam za poziv. Liječnica ste svjetskog glasa i izgradili ste zavidnu karijeru. Mnogi Hrvatski ljudi vas znaju po tome što ste pomagali mnogim Hrvatima. Kako je to sve krenulo? Pa, poznata liječnica, možda je to zadnji dio cijele moje priče, jer ja sam bila i ostala i naravno još uvijek sam neretvansko dijete. Moja priča je tako počela, ali moja priča se tako i nastavlja. To što pomažem ljudima koji dolaze iz ovih krajeva, iz drugih regija, naravno, je priča o meni samoj, o mom djetinjstvu, o mojim ranama, o mojim patnjama. Tako da, gledajući sve te potrebne i bolesne pacijente, na neki način doživljavam i sebe. To je jedna priča koja je počela davno, koja se nastavlja i ako Bog da, nastavit će se dok mene bude. Trebalo je jako puno požrtvovnosti i upornosti, ako se ne vram, pomogli ste Jarsanu Dediću, ili tako? Pa mislim da požrtvovnost i vremena i sve ono što dolazi zajedno sa vremenom za nešto što stvarno vrijedi i kad na kraju se shvati da se isplati jer si spasio jedan ljudski život, onda to nema cijene. Tako da sve je toliko vrijedno da je neopisivo, znajući posebno nakon 10-15 godina, evo koliko je već prošlo od prvih pacijenata, neki od njih su bili male bebe, vidjeti danas velike, divne, pametne, lijepe djevojke koje studiraju još medicinu. To su zadovoljstva koja se ne mogu naplatiti ničim u životu. U timu ste jednog od najcijenjenijih talijanskih kirurga, D'Amica. Recite nam, kako izgleda taj radni dan? Je li vam napor? Pa, naporno fizički ne toliko. Iako je još uvijek i dan danas posao pretežno muški. Jedan od rijetkih poslova gdje još uvijek se na neki način potencira faktor biti muško, a ne žensko. Posao sam po sebi naravno zahtjevan, ali neovisno o tome stvar je dobre volje i koliko se ima ljubavi i stimula prema u poslu u kojem se želi postići rezultati naravno. Hrani se posebno uspjesima sa pacijentima, jer kad ti dođe bolestan pacijent koji traži nadu, spas u jednoj bolnici gdje ne razumije jezik, gdje ne prepoznaje svoj ambijent i jako je bolestan i nakon teške operacije se vrati kući ozdravljen, koji ga vidiš poslije nakon 6 mjeseci, nakon godinu dana i poslije godinama ga vidiš sa nalazima, drugu osobu, naravno sretnu osobu koja se na neki način vratila u svoj život, to vrijedi, to stvarno vrijedi, posla je žrtva i svega. Sad sam sjetio, rekli ste mi da nije bilo lagano baš dobiti kartu za Dubrovnik. Uspjeli ste kad ste rekli da ste Nela Sršen. Je li vam ide sve tako u životu kad kaže da... Apsolutno ne, apsolutno ne. Naravno da činjenica što se ja predstavljam kao Nela Sršen nije indikativna da bi nešto mogla dobiti više. Naprotiv, koji put uskraćujem režime, prežime, baš zbog toga što mislim da bi mogla dobiti suprotni efekt. Ali činjenica jest da ja sam to što jesam. Povod vašeg dolaska u Dubrovniku je velika ljubav i vaša prijateljica Jadranka Kosor. Kako je to sve? Gospođu Jadranku znam dobri 10 godina. Naše prijateljstvo intenzivnije traje zadnje 3-4 godine. Posebno u zadnje 2 godine naravno pratim njen rad, imala sam stvarno čast i priliku da se družim sa Jadrankom, da ju poznam kao osobu, kao političku ženu, kao prijateljicu. I mislim da sam u Jadranki prepoznala sve ono što ja stvarno želim od jednog političara, od jednog pravog lidera. Jadranka je stupila na scenu političku kao lider 2009. Znamo kakva je bila situacija, koji je bio politički kontekst u kojem se Jadranka našla. I isto tako Jadranka je svih iznenadila vrlo pozitivno, pokazala i dokazala je koliko može i koliko je naravno u ove zadnje 2 godine ostvarila. Budimo objektivni, problema je bilo mnogo, naravno da problemi svi nisu riješeni, ali
Jadranka je prva inicirala rješavanje, posebno što se tiče korupcije. Vrijedi da ja dođem iz Padove u Dubrovnik, da budem sa Jadrankom i na kratko vrijeme, na jednoj kratkoj večeri, da ja ujutro 5 sati pođem u Padovu, vratim se u bolnicu, ali bit ću u svakom slučaju sretna jer sam dala dijelić sebe, svog vremena sa jednom osobom koja je stvarno puno zaslužila. Kako komentirate ova novija događanja u HDZ-u koja nisu baš svjetla, Iva Sanadera koji je sad trenutno u zatvoru? Kako to? Mislim da se priča ne tiče samo Ive Sanadera. Mislim da, nažalost, te neugodne situacije, zbivanja koje su se događala, zahvatila su cijelu stranku. Ono što želim podcrtati, ne radi se o stranci kao takvoj koja je napravila neka teška koruptivna djela. Mislim da je stvar u ljudima. Ima dobrih ljudi, loših, svugdje, u svakoj stranci. Tako da ne vjerujem, ne mislim da je problem jedne stranke koja treba naplatiti za grijehe nekih pojedinaca. Evo, u Italiji je u posljednje vrijeme dosta problema. Premijer je odstupio, ali premijer Berlusconi je rekao jako dobre riječi za Jadranku Kosor. Što je to žao? Kad smo pričali o susretu, naravno, za 8. i 9. mjesec kod Jadranke, rekao je da je u svaki put kad je imao priliku da se sa Jadrankom govori, inzistirao na činjenici da je jedna divna dama aristokratskog stila, što apsolutno dijeli sa Berlusconijem, naravno. Uvijek je bila dama u ponašanju i u stilu. Kakav je on kao? Berlusconi je jedna vrlo jednostavna osoba, jednostavna, neočekivano jednostavna osoba, vrlo susretljiv, odgojen, ljubazan, čovjek koji zna slušati, čovjek koji ga interesirala ga je cijela situacija u Hrvatskoj. Rekla bi jedna jako jednostavna osoba koja je možda daleko od onoga što se piše. Vi ste još i konzulica i lobistica. Na koji način pomažete Hrvatskoj s te gospodarske strane i kako lobirate za Hrvatsku? Pa, svaki put kad mogu, svaki put kad imam priliku, svaki put kad se pruži prilika da netko iz Italije traži kontakte, želi investirati ili u turizam ili u gospodarstvo, uvijek pokušavam na jedan racionalan, pametan način, produktivan posebno način stvoriti kontakte, naravno između vlade ili između interesiranih sa hrvatske strane i sa Talijanima, jer je meni u interesu da moja zemlja bude najbolja, najjača i najljepša. Na kraju krajeva, ako neko treba investirati, zašto ne u svojoj domovini, što je logično. Ili možda u Vidu ili Metković? Pa, meni Vidi Metković, koliko se god mijenjali, meni posebno Vid uvijek ostaje mjesto mog djetinjstva. Biste li voljeli dovesti kakvog investitora tamo ili otvoriti neku tvornicu ili nešto? Sigurno bi zbog naroda, jer Neretva je jedno jako nesretna regija što se tiče posla. Naime, nema mogućnosti nema mogućnosti posla, nema razvijenu industriju, nema razvijeno gospodarstvo, tako da narod stvarno živi vrlo, vrlo, vrlo skromno. Mislim da živi puno gore sada nego što živio prije 50 godina i naravno da me to boli. Vid je prekrasno malo mjesto za koje sam jako emotivno vezana s jedne strane. Vraćam se u svoje djetinjstvo, naravno. S druge strane, boli me činjenica da svi ti mladi ljudi koji rade na poljima, koji neki imaju, neki nemaju jedan državni posao od kojega mogu samo platiti jedan dio svih mjesečnih potreba, to me jako boli. To me boli jer sanjala sam uvijek svoju domovinu, posebno svoje ljude koje naravno puno više osjećam, da će ipak imati ovaj jednu sretnu budućnost, ali ono što je najvažnije, uvijek se nadam tome i svaki put kad se vratim u Vid, uvijek se nadam da ću naći jednu drugačiju situaciju, ekonomsku posebno. Prije ili poslije sigurno će biti. Uvijek se nadamo dobrome i sreće. Evo jedno lagano pitanje za kraj što će zanimati brojne naše gledateljice. Jako dobro izgledate. Kako to? Mo, pa. Ima li tu kakvih posebnih dodataka, pripravaka?
Evo, ja do možda prije, do prošle godine naravno sam mijenjala stalno frizure pa sam bila teško prepoznatljiva. Sada kad sam počela naravno pomalo stariti, kad kosa počinjem pomalo sjediti, pustila sam svoju prirodnu boju kose. Mislim da nije stvar koliko se neko paži, nego kako se neko osjeća. To može biti svojevrsna poruka za kraj ovog intervjua. Da ostanem uvijek mladi, zadržavajući i hraneći našu unutarnju energiju, to sigurno, jer mislim da neovisno o socijalnom kontekstu u kojem živimo, najprije trebamo početi od sebe i najprije trebamo imati i sagraditi autoestimu i sigurnost u sebi. Sve ostalo, koliko god bilo teško, će se uvijek prebroditi bolje i naravno zdravlje. Zdravlje. Evo, gospođo Srčan, hvala vam na ovom intervju i vremenu koje ste odvojili za Dubrovačku internetsku televiziju. Hvala vama, bila mi posebna čast. Šta vi snimate još?